na koju je 2015. u izvješću Saboru upozorila i Hrvatska središnja obavještajna agencija. No to su naravno većina mainstream medija prešutjeli. U prilog tezi novinar je prikazao snimku na kojoj mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski Porfirije u društvu velikodostojnika SPC-a bjelodano sudjeluje u masovnom veličanju ozloglašenih četničkih terorista Popa Đujića i ostalih. Veličaju zloglasno četničku kokardu i hrvatske prostore proglašavaju srpskima. Dodao bih tome da je isti bio čelnik agencije za elektroničke medije u Srbiji gdje je zabranio rad katoličkog radija Marije. Takav nam ne treba u Hrvatskoj, van s njim. Novinar se odjavi emisije osupnut općom šutnjom o ovim opasnim pojavama poslužio satirom te pozvao na opravdani oprez od četničkih koljača u susjedstvu koji evidentno stoluju, barem neki od njih, u prostorima SPC-a. I to je navodno njegov grijeh. Vijeće naravno ulijeće u zamku vlastite nevjerodostojnosti jer satiru kakva se konstantno pojavljaju u Pupovčevim Novostima gdje omalovažavaju i vrijeđaju hrvatsku himnu i državnost nikada nije osudilo, iako za to i nije nadležno, ali je imalo priliku sličnu osudu učiniti u nekim drugim elektroničkim medijima. Za istu satiru televizijskoj kući, samo jednoj, oporbenoj, barem do sada, zabranili su rad. Zbog nedemokratskog i grubog nasrtaja na slobodu govora, zbog kršenja zakonskih propisa, zbog nevjerodostojnosti, cijeli sastav vijeća mora odstupiti. Mirjana Rakić, predsjednica vijeća kao poznata, kako kažu u stožeru, suradnica KOS-a JNA, zaslužila je počasno mjesto za prvu lustraciju u Hrvatskoj, odmah iza Gorana Radmana, pa eto molim HRT da i to pustite večeras. U potpisu Stožer za obranu hrvatskog Vukovara. Ajmo jedan aplauz za Vukovar!